pozdrav! Dobro nam došli u još jednu emisiju Kuhanjem kroz Bosnu. Danas pravim sarmu. Za sarmu sam pripremila liske od jedne glavice kupusa, jednu čašu riže, pola kilograma mesa, nasjeckala sam jednu glavicu crvenog luka, 3 čehna bijelog luka. U tu smjesu ću dodati 1,5 kašikicu vegete i 1 kašikicu soli. Tu sam nasjekla i malo suhog mesa radi ljepše arome. Sada ćemo sve sastojke da sjedinimo i da izmiješamo. Malo ću dodati i vode i to sve lijepo izmiješati. Nakon što sam smjesu izmiješala, sada redam kupus kao podlogu. Sad idemo na motanje sarmi. I tako motamo sarmu da potrošimo sve što smo pripremili. Nakon što sam poredala jedan red sarmi, stavit ću malo suhog mesa. Evo, sarmu sam stavila. Poredat ću ostatak suhog mesa. Sada ću prekriti ostatkom kupusa. Sarmu ću kuhati jedno sat i pol. Dodat ću vodu, samo da se sarma malo zamakne. Nakon sat vremena kuhanja sarme, sada ću napraviti zaprušku. Tu sam stavila 2 kašike brašna, dodat ću 1-3 kašike ulja,
Sada ću skinuti ovaj kupus, liske. U zaprušku ću dodati 1 kašikicu crvene paprike. I to sve preliti preko sarme. Dodat ću malo vode. Ostavit ću da se kuha još jedno 20 minuta. Evo, sarma je gotova. Uzmirisala se suhim mesom. Sarma je jedno omiljeno jelo na prostoru čitavog Balkana. Ako se niste pretplatili na naš kanal, pretplatite se. Hvala vam što ste bili i ovaj put uz nas. Vidimo se u sljedećem videu.